Poštovani gledatelji, dobrodošli u središnje vijesti. Ponovno crni rekord. 4080 novih slučajeva zaraze koronavirusom u jednom jedinom danu. U ponoć na snagu stupaju nove strože mjere koje će potrajati do 21. prosinca. Tko ih se ne bude pridržavao, mogao bi biti kažnjen, a zbog toga se ide i u izmjene zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. Drugi dan zaredno evidentirano je više od 4000 slučajeva, a u posljednjih tjedan dana bilježi se 15%-ni porast tjednog broja zaraženih. Zabilježena su 4080 novih slučajeva osoba pozitivnih na ovaj virus, tako da je broj trenutno aktivnih oboljelih slučajeva u Hrvatskoj 22408. Broj pozitivnih osoba od 25. veljače pa do danas je ukupno 119706. Što se tiče novih mjera, ministar Božinović kazao je kako je cilj smanjiti kontakte između ljudi s obzirom da su najveća žarišta privatna okupljanja. Sve usmjereno na to da se ljudi manje druže, odnosno da budu manje u tom bliskom kontaktu, osim onoga što je naravno nužno za funkcioniranje države, za funkcioniranje gospodarstva. Dakle, nije sad poanta i ne možemo cijelu ovu priču svesti na brojanje sjedala u autobusu ili tramvaju ili vlaku. Raspravlja se i o mogućim kaznama za one koji se mjera neće pridržavati. Zbog toga bi se trebao mijenjati i zakon o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. I inspekcije civilne zaštite i državnog inspektorata, ali i policijski službenici biti puno vidljiviji nego do sad. Koordinacijski sastanci su dnevno, jutros jedan završio, tako da oni već po ovim novim mjerama naravno ne mogu krenuti dok one ne stupe na snagu. Mi smo svo ovo vrijeme nastojali, htjeli da se to izbjegne i mislim da smo postigli da je veliki dio građana prihvatio ove mjere zbog one manjine koja je sve manja, ali postoji i stvara problem. Vjerojatno ćemo vrlo skoro promijeniti taj dio zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. Strože mjere na snagu stupaju u ponoć i traju do 21. prosinca. Bude li tada silazan trend novo oboljelih, razmišljat će se o popuštanju istih. U posljednja 24 sata u metropoli je testirano 1248 osoba, od čega je 607 pozitivnih pacijenata. Sukladno porastu broja zaraženih u zemlji i pooštrenju mjera, grad Zagreb je najavio masovno testiranje u zagrebačkim školama kako bi se vidjelo u kojoj mjeri virus cirkulira u obrazovnom sustavu, te da bi se na osnovu toga nastava u narednom periodu mogla bolje organizirati. Od ponoći na snagu stupaju nove mjere, između ostaloga i ona o manjem broju korisnika javnog gradskog prijevoza. Stanje u metropoli se posljednjih dana ne mijenja drastično. Svakodnevne brojke zaraženih su konstantne unatoč svim postojećim mjerama. Tijekom protekla 24 sata u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar obavljeno je 1248 testiranja na SARS koronavirus, od čega je 513 nalaza bilo pozitivno, što je udio 41%. Broj novo oboljelih prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo u gradu Zagrebu 607. Služba za epidemiologiju je tijekom proteklog dana obradila 843 slučaja oboljelih osoba, pri čemu je mjera samoizolacije za njihove kontakte izrečena za 1648 osoba. Unatoč svim mjerama i svemu što se poduzima, naš zdravstveni sustav radi otežano. Svakim danom sve više medicinskog osoblja koji oboljevaju od koronavirusa. U karanteni grada Zagreba u Tomislavovom domu imamo 24 osobe, a kad je riječ o zdravstvenom sustavu grada Zagreba i izostancima zdravstvenih djelatnika zbog korone, 206 osoba i zdravstvenih djelatnika je pozitivno, 231 u samoizolaciji. Najavljeno je i testiranje učenika zagrebačkih škola kako bi se ustvrdila prisutnost virusa u zagrebačkom obrazovnom sustavu.
fazi priprema da ćemo u ponedjeljak započeti sa testiranjem. Cilj nam je to testiranje završiti do petka, a rezultate obraditi preko vikenda u subotu i nedjelju i vjerujemo da ću biti u prilici 7. prosinca vam prezentirati sve rezultate. Mi očekujemo da ćemo testirati negdje između 3 i 5 tisuća učenika i zaposlenika škola. U ponoć na snagu stupaju nove mjere, između ostaloga i ona o smanjenom kapacitetu korisnika javnog gradskog prijevoza. Mnogi se pitaju kako se može kontrolirati građane u tramvajima i autobusima. Počeli smo se pripremati vezano za javni gradski prijevoz i mogućnost, odnosno našu obvezu da je vozilima 40% mjesta popunjenih. Na svim našim vozilima u tijeku je izrada naljepnica gdje će se točno navesti, s obzirom da imamo različite kapacitete i autobusa, usnih i tramvajskih vozila. Na svim vozilima, kraćim vozila, bit će na ulazu na prvim vratima naljepnica gdje će stajati točno broj koliko putnika može biti u tom vozilu. Život s restrikcijama i zabranama, život u borbi protiv nevidljivog neprijatelja. Iako mnogi negoduju, utjecati na to ne mogu. Dobrodošli u novo normalno. U studiju vijesti pozdravljam gospođu Mirjanu Zubak, pročelnicu Ureda za programe i projekte Europske unije, s kojom ćemo razgovarati o povlačenju europskog novca. Iako se često može čuti da Zagreb po tom pitanju ne stoji najbolje, istina je ipak drugačija. Što je sve do sada napravljeno europskim novcem, koliko ga je povučeno samo tijekom ove godine i što je sve u planu za naredno razdoblje, reći će nam naša gošća. Dobro vam večer i dobro nam došli. Dobar večer vama i lijepi pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima. Često stižu kritike na račun grada Zagreba kako dobivamo ta europska sredstva, ne koristimo najbolje, možda bismo mogli bolje. Je li to istina? Kako ih komentirate? Kako zapravo Zagreb koristi te fondove? Pa često je ta tema, o njoj se često u javnosti dosta paušalno raspravlja, onako načelno, bez nekakve zapravo podloge u stvarnim pokazateljima. Ja mogu samo ilustracije radi reći da smo već drugu godinu za redom grad Zagreb u izboru Jutarnjeg lista i portala gradonačelnik HR koji rade rangiranje gradova, odnosno dodjeljuju nagradu za najbolji grad u nekoliko kategorija, već drugu godinu za redom bili u finalu za nagradu šampion u korištenju EU sredstava. Pri čemu se to rangiranje radi po metodologiji Ministarstva regionalnog razvoja na temelju nekoliko pokazatelja. Dakle, samo to evo donekle demantira ove kritike koje su često prisutne. Ono što isto pažljivi promatrači mogu vidjeti ako pratite recimo i rad naše gradske skupštine, pa onda često tamo dolaze na usvajanje ugovori o vrlo vrijednim projektima. Isto tako vidljivo je i u samom proračunu grada Zagreba značajan iskorak i povećanje prihoda na temelju sredstava. Ja mogu samo dvije brojke koje su onako dosta lijep pokazatelj toga reći, da primjerice 2018. prihodi po EU sredstvima u 2018. godini u odnosu na 2017. su bili veći čak za 342%, a 2019. u odnosu na 2017. čak 778%. I tu samo govorimo o onim projektima koji su baš projekti grada Zagreba kao institucije i koji se vide u proračunu grada Zagreba. A ako pribrojimo tome još i naše ustanove i trgovačka društva kojima mi kao ured pružamo stručnu podršku u prijavi i provedbi projekata, onda je ta brojka i projekata i novaca zapravo daleko veća. Pri čemu moram reći da kad govorimo o samim sredstvima koja sjede u proračun, to je ono neki kraj priče. Zapravo kad ste već proveli aktivnosti, opravdali ta su sredstva onda uplaćena, pa i ta činjenica sama po sebi ne govori puno o tome koliko mi u ovom trenutku imamo projekata u provedbi i koliko oni vrijede. Recimo, u ovom trenutku sam grad Zagreb ima 66 projekata u provedbi, čija je ukupna vrijednost nešto iznad 1,3 milijarde kuna. Ako pribrojimo još i trgovačka društva i ustanove, onda je to mislim preko 260 projekata i vrijednosti iznad 3 milijarde kuna. Dakle, govorimo o zbilja značajnim i projektima i brojkama. Dakle, grad Zagreb zapravo povlači jako dobre novce iz europskih sredstava. U ovoj godini također, po vašem mišljenju, neki možda najznačajniji projekti trenutno koji se odvijaju i koji biste istakli? Pa evo, ove godine smo prijavili ukupno 25 projekata vrijednosti nešto iznad 1,4 milijarde kuna. Samo grad Zagreb, još sa ustanovama i trgovačkim
trgovačkim društvima, tu je još nekakvih dodatnih 550 milijuna kuna. Ono što bih ja možda izdvojila kao pojedinačne projekte koje mislim da su zbilja vrijedne investicije na području grada Zagreba, izdvojila bih čak jedan projekt koji zapravo nije naš projekt, ali je investicija vrlo vrijedna na području grada Zagreba i financiran iz mehanizma integriranih teritorijalnih ulaganja kojima dijelom upravlja grad Zagreb kao središte urbane aglomeracije Zagreba. To je projekt za koji je prije nekoliko dana sklopljen ugovor HEP Toplinarstva. Modernizacija i revitalizacija zapravo toplinske mreže u gradu Zagrebu. Svjesni smo svi činjenice koliko često se događaju puknuća tih toplovoda, ljudi ostaju bez tople vode, grijanja i tako dalje. Ovim projektom će se obnoviti više od 69 km te mreže i za taj projekt je dodijeljeno više od 420 milijuna kuna. U cijelosti je vrijedan oko 700 milijuna kuna. Ove godine smo dobili također i sredstva za financiranje projekta multisenzorsko zračno snimanje Republike Hrvatske u kojem grad Zagreb sudjeluje sa projektom, pod projektom zapravo potresni rizik u gradu Zagrebu. Ne moramo govoriti koliko je to za nas važno, svjesni smo svi što se dogodilo ove godine. Dva vrlo vrijedna projekta revitalizacije brownfield lokacija, dakle zapuštenih područja na području grada. Bivša vojna bolnica u Vlaškoj ulici obnovljena, postala je glazbeno učilište Eli Bašić. Za taj projekt smo dobili nešto više od 34 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Isto tako objekt koji pripada našem etnografskom muzeju u Kačićevoj ulici. Zemaljska uzorita pivnica je to nekad bila, dugo godina nije korištena. Taj projekt upravo kreće sa provedbom i za njega je isto preko 30 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Krenuli smo s provedbom projekta modernizacije pješačkih pothodnika, najvećim dijelom u Novom Zagrebu, ali i drugdje u gradu. Isto tako smo svjesni svi koliko je bilo kritika na stanje tih pothodnika i njihovo korištenje. To je projekt ukupne vrijednosti oko 54 milijuna kuna. Tri vrijedna regionalna centra kompetentnosti naših srednjih škola, zajedno vrijednih 144 milijuna kuna. I evo, mogla bih još puno toga nabrati. Još ću samo spomenuti dva projekta koja smatram isto tako vrlo važnim i vrijednima, koje smo prijavili u ovoj godini. Ali očekujemo vrlo brzo rezultate evaluacije i s obzirom da se radi o izravnoj dodjeli sredstava, to bi trebalo biti izvjesno. Radi se o rekonstrukciji, odnosno zapravo obnovi i opremanju Hrvatskog prirodoslovnog muzeja, koji je jedan od naših najoštećenijih kulturnih institucija u ovom potresu. Evo, pogodila nam se sretna okolnost da smo imali pripremljen projekt i adekvatan poziv i on će vrlo brzo, dakle, krenuti u potpunu obnovu i opremanje da bi bio zapravo muzej novog doba i obnova paviljona 12, cjelovita rekonstrukcija za potrebe Zagrebačkog inovacijskog centra, projekt koji će biti vrijedan iznad 100 milijuna kuna, isto tako iz EU sredstava. Puno raznih fondova, puno raznih zapravo načina kako dobiti novce, no ajmo evo za naše gledatelje samo još jednom ponoviti tu generalnu sliku koliko je zapravo samo ove godine grad Zagreb dobio novca iz europskih sredstava. Ove godine nam je odobreno, dakle pričala sam već o prijavljenim projektima. Ove godine nam je odobreno ukupno 20 projekata. Sad govorimo o projektima koji su isključivo projekti u kojima je grad Zagreb nositelj. Znači, njihova je vrijednost nešto preko 200 milijuna kuna. Još 25 projekata naših ustanova, otprilike vrijednosti iznad 400 milijuna kuna. U proračunu koji sada ide na skupštinu za 2021. smo planirali prihode u iznosu od nešto iznad 220 milijuna kuna po EU sredstvima. Dakle, tu bi ušli svi ovi projekti koji su sada u provedbi i koji će krenuti u provedbu. S tim da moram reći da smo tu bili vrlo konzervativni u planiranju. Nismo uključili ove nove mehanizme koji su se sada pojavili zbog toga što još uvijek ima dosta nepoznanica, pa nismo zapravo
htjeli nagađati, ali zaočekivati da će taj iznos biti značajniji, osobito ako uzmemo u obzir sredstva Fonda solidarnosti i sredstva ovog novog fonda za oporavak i otpornost. Upravo kada spominjemo potres, kada spominjemo Fond solidarnosti, kakva je situacija trenutno sa korištenjem sredstava iz Fonda solidarnosti za obnovu grada? Ovih dana je izašla i u medijima vijest da je upravo vijeće odobrilo onaj iznos koji je Europska komisija predložila za Republiku Hrvatsku za sanaciju šteta od potresa. Mislim da je to nekakvih 673 milijuna eura. Mi smo imali također svoju ulogu u cijelom tom procesu. Dakle, proces je započeo na način da je tamo negdje u lipnju se morala poslati, bio je rok od 12 tjedana od samog događaja, Europskoj komisiji ukupna šteta u koju su ušle sve štete, a onda u drugom koraku kad je određen taj indikativni iznos, morali smo zapravo dokazati da imamo projekte, nazovimo to projektima, to je malo drugačiji princip, za koji će se ta sredstva utrošiti i na temelju te prijave koja je otišla, mislim, 15. studenoga, ovih dana je taj iznos i odobren. Grad Zagreb je na tu indikativnu listu prijavio već učinjenih troškova, dakle ono što je već odrađeno, nešto iznad 178 milijuna kuna i još 2,4 milijarde kuna budućih projekata obnove. Pogledamo za kraj ovo kratko u budućnost. Kakvi su vaši stavovi, mišljenja, koliko ćete zapravo uspjeti sa projektima i povlačenjem novca iz europskih sredstava u nekim budućim projektima? Pa, naša očekivanja su velika. Mi se već sad pripremamo za tu sljedeću perspektivu koja počinje sljedeće godine zapravo. Međutim, programski dokumenti koji definiraju što će se moći tada financirati još nisu napravljeni, tako da nismo posve sigurni što će biti moguće. Međutim, neki zadani okviri postoje, pa otprilike nam je jasno u kojem smjeru se ide. Tu se pripremamo. Spomenuti Fond za oporavak i otpornost je nešto novo, nove instrumente Europske unije i za to smo prijavili na indikativnu listu već sada Ministarstvu regionalnog razvoja milijarde kuna vrijednih projekata. Dakle, pripremamo se, spremni smo, očekujemo puno i od novog višegodišnjeg financijskog okvira, kao i od već spomenutog mehanizma integriranih teritorijalnih ulaganja koje je upravo namijenjen za urbani razvoj, s obzirom da smo veliko urbano područje, evo i tu očekujemo svoju šansu. Imamo spremnih projekata, imamo velikih projekata koji se kontinuirano pripremaju već nekoliko godina. Evo, očekivanja su nam velika s obzirom na velike iznose koji su na raspolaganju. Vidjet ćemo što će se dogoditi u budućnosti, ali možemo samo zaželjeti sreću da Zagreb pouče što je više moguće da bi se što lakše i brže oporavili. Vama hvala na gostovanju i na razgovoru. Hvala vama. I prvi čovjek zagrebačkog SDP-a, Gordan Maras, oglasio se o prijedlogu gradskog proračuna za nadolazeću godinu. Poput ostalih oporbenjaka smatra da se radi o nerealnom i prenapuhanom prijedlogu s kojim gradonačelnik Bandić zapravo kreće u predizbornu kampanju za lokalne izbore polovicom iduće godine. Prvi gradski SDP-ovac Gordan Maras tvrdi, prijedlog proračuna za iduću godinu je nerealan. Proračun je u potpunosti nerealan i koncipiran ne po potrebi građana grada Zagreba, nego po potrebi gradonačelnika koji u kriznoj godini 2021. planira 14 milijardi kuna rashoda, odnosno skoro 2 milijarde više nego što je to bilo godinu ranije. 4 milijarde više nego što je to bilo u 2019. godini. A pojašnjava što se krije iza takvog nerealnog i napuhanog dokumenta. Jasno je da gradonačelnik Bandić pokušava opet svojim isplatama našeg novca kroz gradski proračun sebi poboljšati šanse na lokalnim izborima 2021. godine. Smatra da bi proračun trebalo raditi vodeći se prioritetima, pa dodaje i koji su to prioriteti za koje će se SDP-ovci zalagati. Zagreb mora imati prioritete u tri stvari po onome što mi ocjenjujemo. Jedno je apsolutno i prvo i najvažnije obnova grada Zagreba. Drugo je obrazovanje, odnosno ulaganje u vrtiće i škole. I treće je obnova u infrastrukturu. Najlakše je to vidjeti na vodovodnoj, odnosno vodnoj infrastrukturi koja puca svako malo. Obnova Zagreba najvažniji je prioritet, no čini se kategorični su SDP-ovci, ne i gradonačelniku.
80 milijuna kuna je u proračunu planirano za obnovu grada Zagreba u sljedećoj godini. I onda dolazite doista do frapantnih podataka što se u tom proračunu doista predlaže kao povećanje. Najviše povećanje su rashodi za intelektualne usluge. Povećanje iznosi 90 milijuna kuna u odnosu na 2020. godinu, što je više nego što je gradonačelnik grada Zagreba predložio za obnovu grada Zagreba u 2021. godini. Ovom dinamikom koju predlaže gradonačelnik Bandić, obnovit ćemo Zagreb za 200 godina. Kritike na prijedlog proračuna pljušte na sve strane, no na kraju je bitno samo jedno. Hoće li Bandićevi partneri, HDZ-ovci, za njega dići ruku ili neće? A kako stvari stoje u nacionalno vladajućoj stranci, odnosi s Bandićem čini se ponovno su u uzlaznoj putanji. Već se nekoliko puta mijenjao datum puštanja u promet, a posljednjih dana nova sljemenska žičara ponovno je u fokusu javnosti. No ne zbog znatiželje oko toga kad ćemo se njome konačno moći provozati, nego zbog toga što je projekt poskupio za oko 100 milijuna kuna i samim time dobio epitet afere. Prije tjedan dana Renato Petek upozorio je kako je nova žičara nova velika afera, a danas se ponovno osvrnuo na taj projekt u kojem je odgovornost gradonačelnika Bandića, tvrdi Petek, nedvojbena. Potpisi na svim ugovorima, na svim aneksima ugovora i prema izvođaču i prema nadzoru i tako dalje su jasni, potpisao je sve gradonačelnik grada Zagreba Milan Bandić. Naravno da prije potpisa svakog aneksa, ugovora, slijedi javni natječaj, odluka o njemu. Kada govorimo o aneksima, o dodatnim poskupljenjima prema GIP Pioniru, 89, skoro 90 milijuna kuna, na to se referirao nadzor, pa se referirao ured pročelnika Bilića. Tek tada to dolazi na potpis gradonačelniku. Obje tvrtke, istaknuo je Petek, posao su dobile putem javnog natječaja jer su ponudile najpovoljniju cijenu. Ali? Ali sada kada ukalkuliramo koliko je to sve skupa koštalo sa aneksima ugovora, onda vidimo da to nisu najjeftiniji izvođači, niti dobavljači, niti nadzornici. Da su izabrani neki drugi, da nije bilo aneksa ugovora, mi bismo imali jeftiniji projekt. A ovaj projekt, kazao je kandidat za prvog čovjeka grada, sličan je brojnim projektima u metropoli. Milan Bandić vrlo rijetko realizira neke projekte, a da su u korist građana Zagreba, a da usput netko se nije osladio na njima, bez obzira da li je izvođač, dobavljač, nadzornik itd. To je naprosto modus operandi. Petek je naglasio i kako je provedena revizija pokazala kako postoje brojni problemi u realizaciji žičare. Da je izvođač GIP Pionir svojevoljno mijenjao i drugačije realizirao izgradnju, odnosno neke segmente izgradnje, u odnosu na ono što je trebalo prema projektu raditi. A poslije je zem nadzor, gospođa Ele Bašić, je to sve popeglao, što bismo rekli, mijenjajući projekt. O ovom projektu riječi će biti na tematskoj sjednici Odbora za kontrolu u četvrtak, a prođe li prijedlog, o žičari će se raspravljati i na sjednici Gradske skupštine 8. prosinca. Hrvatski kazališni, filmski i televizijski glumac Špiro Guberina širokoj publici najpoznatiji po ulogama u televizijskim serijama Velomisto i Prosjaci i sinovi, preminuo je u Zagrebu u 88. godini života. Sućut obitelji velikog glumca izrazili su mnogi, među njima i gradonačelnik Bandić, koji je između ostaloga poručio kako je ovo ogroman gubitak, ne samo za obitelj, prijatelje, kolege i suradnike, već i za cjelokupnu Hrvatsku, a posebno kulturnu javnost. Izrazima sućuti pridružuju se i djelatnici Jedan televizije. U nastavku vijesti pogledajte i naše ostale priloge. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, od početka pandemije evidentirano je 8527 osoba kojima je potvrđena bolest koronavirusa. Izliječeno je 4929 osoba, a 34 su preminule. Trenutno su aktivna 3564 slučaja. U odnosu na podatke od jučer oboljelo je 376 osoba, a ozdravile su 222 osobe.
S obzirom na epidemiološku situaciju i povećani broj zaraženih, župan Stjepan Kožić donio je odluku o organizaciji online nastave za srednje škole na području Zagrebačke županije i to u razdoblju od 30. studenog pa do 24. prosinca ove godine. U 17 osnovnih škola uredit će se ekovrtovi, a u svakom vrtu je u tijeku sadnja gubčeve lipe. Za svaku od škola uključenih u projekt Zagrebačka županija osigurala je 5000 kuna namijenjenih za nabavu alata i opreme. Također, škole će dobiti i digitalni priručnik koji će pomoći nastavnicima i učenicima u uspostavi ekovrtova, uzgoju, doradi i preradi bilja. U četvrtom kolu Europske lige nogometaši Dinama svladali su austrijski Wolfsberger s uvjerljivih 3-0. Pogotke za modre postigli su Lovro Majer, Bruno Petković i Luka Ivanušec. Osim tri boda koja su ga dovela na korak do europskog proljeća, Dinamo je trenutno jedina momčad u Europi, u Ligi prvaka ili Europskoj ligi, koja nije primila pogodak u grupnoj fazi natjecanja. Modri su i vodeća momčad skupine K s 8 bodova, a idući susret igraju za 6 dana kod nizozemskog Feyenoorda. Iako bi im i bod mogao biti dovoljan za proljeće u Europi, i trener i igrači upozoravaju kako još ništa nije gotovo. Čestitke, stvarno je momčad, ali je odigrala cijela momčad, počeši od Brune koji je u vrhu bio, koji je igrao obranu jako dobro, pa do svih ostalih. Izuzetno sam ponosan zbog toga, ali kao što sam rekao, još nije gotovo, još imamo dvije utakmice, još moramo uzeti koji bod da bi se plasirali dalje. Uvjerljiva pobjeda i zaslužena pobjeda, stvarno smo odigrali jednu odličnu utakmicu. Još uvijek imamo dvije utakmice i još uvijek može biti, mislim, ne želimo uopće pričati o lošem scenariju, ali još ništa nije gotovo. Odigrao si odličnu utakmicu, nebrojen broj duela si dobio, skokova, sve išlo na tebe u prvom dijelu. Pa odradio sam zadatak koji mi je bio zadan i težio sam tome možda da igram jednostavnije nego možda inače, ali nekad treba shvatiti da ako ti ne ide sve, ako nije baš sve idealno, da možda igraš malo jednostavnije, iako možda ona peta koji sam možda trebao drugačije reagirati, ali sam mislio da imam igrača na leđima, pa je to bio jedini način na koji sam u onom trenutku mogao pucati. Ali uglavnom zadovoljan sam prvenstveno s igrom momčadi, ja mislim da je moja igra bila iznad očekivanog, možemo tako reći. Mislim da imamo jako, jako dobru situaciju, ali po nekim računicama nismo još osigurali ništa, što znači da ne smijemo ništa se opuštati, ući utakmicu kao što smo ovo ušli, ići po pobjedu, jer ako ćemo nešto se doumiti, ići neke neriješeno x, mislim da nikad niko tako dobro ne prođe, tako da vjerujem da ćemo nastaviti ovako i pokazivati svu utakmicu, ono što sam ja svaku utakmicu govorio koliko smo u stvari kvalitetni i da će to biti sve bolje i bolje. Prelazimo na vrijeme. Do kraja dana tmurno i maglovito. Temperatura zraka između 0 i 2 Celzijeva stupnja. Tijekom noći još malo niža. Bioprognoza će i nadalje biti relativno povoljna. Pogledajmo sada i kakav će nam biti prvi dan vikenda. U Zagrebu će i dalje biti puno magle i niskih oblaka, a mjestimice može pasti malo kiše. Vjetar većinom slab sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 0 do 2, a najviša dnevna tek između 2 i 4 Celzijeva stupnja. Bioprognoza će tijekom cijeloga dana biti relativno nepovoljna. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 5 minuta, a odmah nakon njih i dokumentarni serijal Pobjednici. Naravno, ne propustite ni našu emisiju Zoom Zagreb, koja kreće odmah nakon dokumentarca. Ostanite dalje uz program Zjedan televizije, budite odgovorni i čuvajte zdravlje, kako svoje, tako i ostalih oko vas. Ugodnu večer, ugodan vikend i doviđenja.